nogometnog kluba Lokomotive, pogotovo mog prijatelja Brekala. Dobro. Pa evo, gledajući ovaj prilog, baš se naježim. Uh-huh. I sjetim se da je u moje vrijeme bilo 5 za redom, ako me sjećaj ne. Tako je, je. I moram reći da sam igrao i Čakovu ligu za opstanak, koji jedan sam od rijetkih koji imao toliko uspjeha da bi igrao. Ali zato smo te naljušili, jer ćemo govoriti o tome kako je bilo igrati u ligi za bedaka, ono što vole kazati Maksimir. Tako da sam jedan od rijetkih. I sjećam se, kad smo igrali tu ligu za opstanak, već tada je Zdravko Mamić rekao da će biti 10 godina prvak za redom. I ja obistinom se njegova... Njegove riječi, njegova tvrdnja. 10 godina Dinamo je dominantan, Edo. 10 godina, svi su drugi, evo, malo Rijeka u ovih dvije sezone se probudila, ali koliko je to, mi se veselimo svakom uspjehu, ali naravno da bi voljeli da je analogno uspjeh u domaćem prvenstvu jednak ili barem približno negdje u Europi. Može li taj europski, kažemo tako, put kojeg je Dinamo imao kroz Lige prvaka i Europske lige, ali ne doživljavanje proljeća u Europi, na neki način pomutiti taj osjećaj zadovoljstva u hrvatskim okvirima? Smije li se to dogoditi ili jednostavno trebamo uživati? Pa Dinamo bi trebao, prvo Dinamo je krenuo, rećemo opet od nule, ovo kako. I da bi napravio to, prvo bi morao naći fuziju sa navijačima. Jer bez navijača teško može se nešto napraviti u Europi. Dinamo ima taj kvalitet, napravio klub, jedan je od najorganiziranijih klubova u ovom dijelu Europe, sigurno. Financijski dobro stoji. Škola dobro radi. Stvara mladi, dobre igrače. Znači, jedina nedostatak Dinamo po meni u ovom trenutku je to da nađu zajednički jezik sa navijačima. I ja mislim da Dinamo ne da bi igrao važnu ulogu u Evropi, nego bi pravio stvarno dobre rezultate, ako ne u Ligu UEFA bez problema konkurirati za prva dva mjesta. E, da. U prilogu smo to rekli, Edo, da smo uvjereni da je ipak, i drago mi da si to ti na neki način potvrdio, da bez obzira na to što se nije prezimilo u Europi, da bi ipak navijači da su tu, da su onako glasni ili brojni, bolje kazano, da bi kudi kamo bilo lakše igračima. Jer Ivo Pinto kaže, čisto ne zbog toga što će on sad, ne znam, igrati umjesto mene, nego zato što će taj navijač, imam osjećaj odgovornosti prema tom navijaču koji je došao u tako velikom broju, da odigram barem još 20% bolje. Na neki način, kad govorimo o tome, taj rezultat u Europi, možda da se dogodi, čim se u stvari dogodi jedna ili dvije utakmice dobre, evo navijača. Ipak oni dođu. Ne možemo reći da oni nisu popratili Dinamo na početku njegovog europskog puta svake godine. Pa je, ali sigurno Dinamo nikad nema istu ekipu na okupu sigurno dvije godine, što je jedan isto veoma bitan podatak. Jer igrači Dinamo čim odigraju jednu sezonu dobro, odmah se gleda da se prodaju u inozemstvo. Evo, sad se već govori o Čoriću. Baš bi se njega nadovezao, njega i Pjacu. Ja, po meni, što mi ne znamo kako se radi u klubu, kako se oni ponašaju, što, oni moraju biti sastoženi igrači Dinama. I Pjaca i Čorić, ako treba, i traku jednom dati. Moje vrijeme je Krančar dobio traku sa 18 godina, Bišćan. Tako da, to je jedan put koji moraš igrače vezati za klub i da bude 3-4 godine. I ja mislim da bi onda došlo sigurno i navijača puno više, pošto bi bilo puno više domaći dečki. Po meni, možda u ovom trenutku ipak malo više, previše stranaca ima. Malo previše. U ono tvoje vrijeme, ono vrijeme kad je dominacija Europom bila, odnosno hit ste bili u Europi, gledao sam jedan tvoj prilog na YouTube-u gdje si u intervju sa Vladimirom Petrovićem, kolega sa HRT-a vas intervjuirao, rekao si da, osjećamo definitivno podršku navijača, ali osjećamo da smo postali hit. Hit u Europi, znači imate u sebi tu kuražu. U to vrijeme bilo je kudikamo više igrača, domaćih igrača koji su se mogli poistovjetiti navijači s njima, jel da? Pa jesu, bili su sami domaći dečki. Ja uvijek smatram da smo i mi domaći koji smo tu došli iz Bosne. Kažu, ako nemaš Bosanca jednog u ekipi, nema dobrog Dinama. Nema Bosanca, ja sam to uvijek govorio. I bio te vidu kako je isto domaći dečko. Tako da mi u to vrijeme nismo imali nijednog stranca u ekipu. I sigurno je i treneru lakše pričati negdje ima prevodlac. Sigurno se izgubi i taj neki motivacijski govor kad govoriš ekipi. Sigurno se izgubi negdje u tom prevodu.
Ovo što je, sad si počeo Edo govoriti čisto kao trener, vidim da si već glavom u trenerskim vodama, malo ćemo o drugoj ligi nakon toga, nakon što prođemo prvu ligu, ali vrlo je važno da nam pomogneš na neki način nama, a i gledateljima, jer već sad trebamo početi razmišljati o našim evropskim predstavnicima, Rijeka, Dinamo, će to biti sad Hajduk ili nešto drugo, ne, neko treći ili četvrti, vrlo je važno da vidimo koliko, s kakvim adutima možemo objektivno se i čemu nadati, a pogotovo kad govorimo o onoj želji da preskočimo koje mjesto na UEFA-inoj ljestvici, pa da imamo možda i dva predstavnika u kvalifikacijama Lige za prvaka. O svemu tome u nastavku, samo jedan kratki...